Prkačin, izvolite. Hvala gospodine ministre. Ja ću vam čestitati na kraju ove svoje replike, a u početku ću izraziti malo nezadovoljstva zbog površnosti, zbog birokratskog odnosa prema jednom iznimno značajnom zakonu, odnosno zakonskom prijedlogu. Mi ga usklađujemo sa Europom i Europskom unijom, sa europskom pravnom stečevinom. Problem granice, koja je vanjska granica Europe i Hrvatske, puno jasnije vama, meni i nama, nego li njima u Europi. Oni još uvijek ne znaju da smo mi izloženi valu izbjeglica iz Ukrajine, koji su samo tehnički problem. I valu imigranata koji su ozbiljan politički problem. To je najbitnije. Trebalo se nas pitati, vas pitati. Ja vam čestitam na sljedećem, što ste profesionalno, domoljubno, junački branili svoje službenike od napada onih koji ne vole hrvatsku granicu, koji ne vole hrvatsku policiju, koji ne vole hrvatsku vojsku i hrvatsku državu. I to je istinska čestitka. Ja je nosim u sebi više od godinu i pol, dvije dana. Hvala. Hvala, izvolite. Hvala vam lijepa, uvaženi gospodine zastupniče. Činjenicom da ulazimo u Schengen, postajemo i ravnopravni sudionici kreiranja politika, pogotovo u ovom kontekstu i zaštite vanjskih granica. I do sad smo mi na našem primjeru utjecali na to da se kroz nove europske paktove o migracijama i azilu uvaži ta specifičnost da nije isto biti članica Schengena i okružena članicama Schengena ili biti članica Schengena na vanjskim granicama Europske unije koje preko kojih dokazano može u najkraće vrijeme prijeći najveći broj izbjeglica i migranata. Mi smo cijelo vrijeme ukazivali, 2015. su većinom bili izbjeglice. Danas su većinom migranti koji idu iz ekonomskih razloga. To ne znači da oni ne trebaju uživati svu moguću zaštitu, međutim, to nije isto. Zato se europsko zakonodavstvo mora odrediti jasnije prema distinkciji između te dvije kategorije ljudi. Kolega Miletić, izvolite replika. Poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, gospodine Vidoviću, poštovani gospodine ministre, prvo želim čestitati vama i svim onima koji su od početka Hrvatske našu državu pozicionirali ovako na međunarodnom planu. To prvo, dakle čestitke svima od početka do današnjeg dana. Drugo, mi znamo da smo sada ušli u jedno područje od preko 400 milijuna ljudi, jedno fluidno područje u kojem građani normalno mogu prelaziti iz jedne države u drugu. Govorit ću nešto o tome u ime kluba. Zanima me, ministre, vaša procjena, hoćemo li ostati, naravno, sigurna zemlja, znamo koliko je to važno za sve, za turizam, za naše građane. I još jedno pitanje, naši policajci, ako se ne varam, podaci iz veljače ove godine, imaju plaću 5200 kuna bez dodatnih naknada, znači 5200 kuna. Razmišljate li da im povećate plaću s obzirom da uistinu drže sigurnost svi građana Republike Hrvatske i čuvaju našu zemlju na koncu? Hvala lijepa gospodine Miletiću. Ovo što se tiče pozicioniranja Hrvatske, hvala vam na tome. Rekli ste da zahvalim i svima koji su tome pridonijeli. Gdje Hrvatsku treba pozicionirati, ima ovdje zastupnika koji su tome pridonijeli, ali ću posebno vašu poruku prenijeti predsjedniku vlade koji od prvog dana na tom mjestu radi da se Hrvatska pozicionira tamo gdje je mjesto i zbog toga svi ovi uspjesi. Što se tiče policijskih službenika, ja ne volim se vraćati u prošlost, ali moram kazati da smo mi zapravo bili na početku mandata u situaciji da policijskim službenicima vratimo plaće koje im je u ranijem razdoblju su bile umanjene. Dakle, to nam je bio prvi zadatak. Danas, nakon svih ovih povećanja, mi možemo govoriti o ovoj osnovici, međutim, kao što ste i sami rekli, te plaće su veće i sigurno se nećemo zaustaviti na tom planu da se policijske službenike nagradi za sve ono što... Kolega Davor Dretar. Evo ja bih samo... A dobro, radi.
Hvala lijepa poštovani gospodine predsjedavajući, poštovani gospodine ministre. Ovo je svakako velika stvar za Hrvatsku i ja molim da naravno svim pripadnicama i pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova koji će sada izaći, odnosno vršiti svoj posao na vanjskim granicama EU, čestitate i da im svi zaželimo puno uspjeha u poslu. No, jedno pitanje, molim vas samo malo preciznije objašnjenje. Vidjeli smo u medijima da dosta ljudi pita, postoje takozvane dnevne prekogranične migracije, naročito sa područja BiH na području Posavine Bosanske, na području Kostajnice, na području Hercegovine, pa su ljudi zabrinuti, spominju se neki troškovi od 7 eura po takozvanom odobrenju boravka koje će se moći zatražiti elektronskim putem, pa su ljudi dosta zabrinuti u slučaju da netko iz, recimo, Bosanske Posavine putuje na posao u Hrvatsku svaki dan, kako će u stvari u tehničkom smislu izgledati prijelaz budući da su oni sada državljani takozvanih trećih zemalja. Hvala na odgovoru. Izvolite, odgovor na repliku. Dakle, pojednostavljeno ono, hvala vam gospodine zastupniče, i mi smo puno pitanja dobili upravo na temu Bosne i Hercegovine, na temu drugih susjednih zemalja i ono što je naš odgovor, ništa se promijeniti neće. Dakle, ono što vrijedi danas, vrijedit će i 1. siječnja. Kolegica Dalija Orešković, replika, izvolite. Zahvaljujem. Prije svega moram naglasiti da podržavam hrvatski europski put i to od samih početaka, a valjda je i vama jasno da je taj put započeo davnih dana debelo prije Andreja Plenkovića i uspjeha njegove vlade. Drago mi je da će napokon Hrvatska biti dio najvećeg međudržavnog područja bez unutarnjih kontrola, to će olakšati život naših mobilnih radnika, a takvih je svake godine sve više, baš zbog loših unutarnjih politika ove vlade Andreja Plenkovića. Nadalje, drago mi je da nismo bili blokirani poput Rumunjske i Bugarske, zato što nedovoljno činimo po pitanju suzbijanja korupcije i organiziranog kriminala, pa vama, ministre, s obzirom da dio odgovornosti leži i u vašem resoru, upućujem da se tim problemima pozabavite. I također očekujem da ćete, što se tiče migracija, poštivati sve međunarodne konvencije i zakone Republike Hrvatske bez ilegalnih pushbackova koji se negiraju da uopće postoje. Zahvaljujem. Odgovor na repliku. Prije svega, drago mi je što ste izrazili zadovoljstvo i drago mi je što ste uočili jednu činjenicu. Iako je često se o tome govori da neke države su zaustavljene na tom putu zbog toga što nisu pokazale ni političku volju ni rezultate u borbi protiv korupcije. Znam da je to često pitanje koje se spominje, kojim se želi nešto imputirati. Ja vas znam da je prošlo odbore, upućujem na izvješće o radu Hrvatske policije za 2021. godinu gdje ćete vidjeti da je broj otkrivenih djela korupcije u Hrvatskoj porastao za 70%, a govorim o tome da je to tamna zona prijavljivanja, da to prije svega ovisi o policijskom radu, o radu istražitelja, a nema drugih istražitelja osim policijskih, dakle da nema političke volje, mi sigurno ne bismo danas govorili o članstvu u Schengenu. Kolegica Peović. Da, rekla bi nešto o tome kako Hrvatsku ne možeš primiti u elitno društvo. Naravno da će našim ljudima biti lakše bez granične kontrole, no isto tako treba biti pošten i reći da smo primljeni u šengenski prostor usprkos našem odnosu prema imigrantima, ilegalnim pushbackovima i dokumentiranom nasilju koje je kulminiralo smrću šestogodišnje djevojčice Madine koja je prelazila, znači željeznički prijelaz. Demokracija nije, ministre Božinoviću, tjerati šestogodišnje dijete da hoda po željezničkoj prugi i nakon toga umanjivati smrt tog djeteta. Zbog toga bi vam postavila pitanje, nije li licemjerno i od EU da nas je primila u taj šengenski prostor bez obzira na naš odnos prema imigrantima, što se reflektira naravno u njihovim interesima, da njihovi zapadni turisti dolaze na našu hrvatsku obalu. Da, naši ljudi neće toliko ići u inozemstvo, jer oni po našoj statistici 50% njih ne može sebi priuštiti tjedan dana odmora izvan mjesta stanovanja. A ovaj austrijski turist koji će privezivati svoju jahtu, koji ste spomenuli, da, imat će itekako beneficije. Izvolite odgovor na repliku, a ne, imamo prije povredu poslovnika, kolega Šarić.
Članak 238. Kolegice Peović, u niz navrata i ministarstvo i ministar i djelatnici policijske uprave gdje se slučaj dogodio žalili su za tim događajem. Dakle, nevjerojatna je stvar da vi iz onog vrhunski odrađenog posla, vrlo složenog, vrlo teškog za djelatnike policije, izdvojite jedan slučaj s kojim se suosjećamo svi mi. Hvala. I bacate ljagu na sve ovo što se događa vezano za Schengen. Niste povrijedili poslovnik, niste naveli na koji način je povrijeđen, ovo ste replicirali, tako da ćete dobiti opomenu, a povredu poslovnika prijavljuje kolegica Peović. 238. Ne samo da vrijeđate mene, nego vrijeđate i policiju hrvatsku, jer nije riječ ovdje o tome da se hrvatska policija dovodi u neugodnu poziciju, nego se dovodi u neugodnu poziciju s moje strane, barem ministar Božinović koji da ima i malo morala i ljudskog u sebi, bi dao ostavku nakon presude Europskog suda, znači za ljudska prava, nepobitno utvrdio da je riječ o ilegalnim postupcima hrvatske policije na koje je naredio ministar Božičević povrijedili ste poslovnik, povrijedili ste i vi dobivate opomenu kao što će dobiti pretpostavljeni kolega Šašlin. Izvolite Stipane. Da, drago mi je predsjedavajući. Poštovani gospodine ministre, članak 238. Gospođa doista obmanjuje javnost, pokušava barem obmaniti javnost cijele Hrvatske. Ja ću vam reći konkretno. Sjetite se u vrijeme vlade gospodina Milanovića, kad je u jednome danu preko Batinskog mosta prešlo 2500 ilegalnih migranata. U 2 sata. Opći kaos je bio u cijeloj Baranji, u Belom Manastiru je bilo preko 5000 ljudi, nije se znalo koliko... Neće biti dobro. Ne možete usporediti to sa ovim načinom kako današnja vlada, kako danas... Dobili ste opomenu. ...rješava problem migracije. I morate prestati govoriti, kolega Šašlin, jer ste dobili opomenu, da ne dobijete još jednu. Mislim da nema smisla, dobro je da ste se odustali od ovoga. Odgovor na repliku će sada dati ministar Božinović. Gospođo Peović, ja sam u više navrata i jučer kazao da je taj slučaj za sve nas bio šok, za mene osobno, traumatičan i da smo iz njega pokušali izvući ono najbolje jer imamo odgovornost za sustav. Slučaj Madina i greške se proučavaju i moraju ih proći svi policijski službenici na policijskoj akademiji, pogotovo oni koji rade, iako možemo sada na granicama. Dakle, ne samo, i to je svrha, da se popravljamo u tome, u svim tim kritičnim situacijama kojih ima i može biti. I to je, ja ne znam, ja mislim da ta empatija je jasna svima. Hvala. Korištenje tog slučaja u neke druge svrhe, ja isteklo je vrijeme, ocijenio kao izostanak empatije, a vama poručujem, meni, gospođo Peović, svako naselje nije je u potpunosti strano. Svako naselje. I imamo još jednu povredu poslovnika od kolegice Peović. 238. Moram reagirati. Znači, da je vaše žaljenje iskreno, onda ne biste uložili žalbu Europskom sudu za ljudska prava. Znači, ne možete pričati jednu stvar nama ovdje, a tamo prema van imati sasvim drugu priču, što je, mislim, klasika, da se razumijemo, i u drugim područjima HDZ-ovog političkog rada. I vezano uz radnike, nama se govori o visokoj cijeni radne snage, a vani se investitorima govori o niskoj cijeni radne snage. Ali nemojte, budite dosljedni, znači uložili ste žalbu, ne smatrate vrijeme, da je to... Isteklo je vrijeme, ne, nažalost, ovo je povreda, nema pravo ministar dati odgovor, ali kolegica Jelkovac također misli da je povrijeđen poslovnik. Kolegica Peović, vi ste dobili opomenu. Drugo. Hvala lijepo, poštovani predsjedavajući. Kolegica je povrijedila članak 238. poslovnika, vrijeđa
i nas zastupnika i ministra i dovodi javnost u zabludu na taj način. Kolegice Peović, ulaganje žalbe kao pravnog lijeka nema veze sa nečijim osobnim žaljenjem ili iskazivanjem sućuti. To jednostavno ne možete dovoditi u vezu jedno sa drugim. I ovakav vaš način govora u stvari govori o tome kako vi želite obezvrijediti sve što radi ova vlada. Isteklo. Isteklo isto tako vaše vrijeme. I to isto nije bila povreda Poslovnika, jel? Tako da ćete i vi morat, kolegice, dobiti opomenu.